Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, prištimani pedaši, v Krapini je otvoren ured Hamak Bikroa. Bili smo na Peročehi Vrtnjakovcu, a i na vrhu Ivančice, gdje je potpisan ugovor o revitalizaciji Ivančice. Budite s nami, lučite nas. U poduzetničkom centru u Krapini otvoren je Hamak Bikro ured. Drago mi je da smo danas ovdje u inkubatoru, zahvaljujući Krapinsko-zagorskoj županiji koja je pokrenula projekt na zemljištu koje je ustupio grad Krapina. Naravno, pomogla je Vlada Republike Hrvatske kroz određene programe. I danas ovdje uistinu imamo jedan reprezentativan objekt gdje će pomoć naći svi oni koji počinju sa radom. I drago mi je da je danas ovdje otvara i ovaj ured Hamak Bikra, jer često je, pa i sam savjet, vrlo važan da bi netko pokrenuo projekt, da bi pokrenuo obrt ili tvrtku, a naravno još ako može dobiti dodatnu pomoć, onda je to svakako hvale vrijedno. Prije svega željela bih dobrodošlicu Hamak Bikru ovdje u naš poduzetnički inkubator, jer mislimo da vašim dolaskom zaista će biti jednostavniji, sigurno jednostavniji i pristupačniji put našim poduzetnicima u ostvarenju svojih poslovnih ideja. Jako mi je drago da evo, ste primijetili da vaše iskustvo u suradnji i radu sa našim poduzetničkim centrom koji je smješten ovdje u poduzetničkom inkubatoru je izuzetno dobar, da zapravo osim toga što imamo zgradu koja je zaista visoko funkcionalna i reprezentativna, ono što je mislim još važnije je da imamo ljude koji upravljaju poduzetničkim centrom, a koji zaista u ove 2,5 godine rada su pokazali koliko su stručni, koliko su kompetentni u radu sa poduzetnicima. Mi kao poduzetnički centar smo poduzetnička potporna institucija i od samih zapravo početaka projekta Bond, kao i sad Bond 2, aktivno sudjelujemo u svim aktivnostima i događanjima. Uz to sudjelovali smo i na osnivanju udruge mreže Bond u Opatiji, te kao jedina poduzetnička potporna institucija na području Krapinsko-zagorske županije pružamo usluge informiranja, savjetovanja, educiranja svih poduzetnika iz ove županije. Tim smo zapravo postali vrlo važan kotačić gospodarskog razvoja Krapinsko-zagorske županije, odnosno mjesto gdje se ideje pretvaraju u poduzetništvo, a inovacije u nove proizvode i usluge. U srpnju 2020. godine, nažalost u jeku pandemije COVID krizom, postali smo upravitelje ove infrastrukture, ovog poslovno-tehnološkog inkubatora. Sam početak nije bio lagan, no evo danas, nakon godinu i pol, mogu sa zadovoljstvom reći da je svih 13 inkubacijskih prostora popunjeno, a dolazak ureda Hamak Bikra nudi još veću mogućnost za razvoj naših stanara, bilo kroz mogućnost daljnjeg širenja i daljnjeg zapošljavanja, ali i za sve naše poduzetnike sa područja Krapinsko-zagorske županije i cjelokupnog gospodarstva. U šali volimo reći svaki tjedan Hamagov ured 1. Doista smo intenzivirali tu nekakvu našu praksu koju smo zapravo započeli još 2016. 17. godine kao ideju, da osim što Hamak Bikro kao institucija i jedna od najvažnijih vladinih institucija za pružanje podrške mikro, malim i srednjim poduzetnicima u Republici Hrvatskoj pozicionira kao centralno mjesto, centralna točka za pružanje ne samo financijskih potpora, nego i ovih informativnih i savjetodavnih. To je bio jedan cilj. Drugi cilj nam je bio decentralizirati svoje usluge što je više moguće i zahvaljujući projektu Bond koji je lijepo osmišljen u začetku i nastavlja se u ovoj drugoj fazi. Jedna od tradicija udruge žena Vrtnjakovec koja već više godina se održava je čehanje perja ili pero čeha.
Tako je, to nam je već četvrta manifestacija od našeg osnutka i što njegujemo te naše običaje. Jako nam je drago što možemo prikazati kako se to negdje delalo. Naravno, nekad su svi poslovi koji su bili imali su svoju svrhu. Tako je, tako se i ovo. Osnovu svrhu su imali to kad se skupljalo to perje i na poslije su se delali vankoši i blazine s toga kad se pripremal sulj za mlade kad su se udavale. Kad čovjek pogleda sakupiti perje za jednu mladu, koliko je to bilo posla? Je li to u jednoj godini se moglo ili je trebalo više godina? Zavisi koliko je obiteljsko gospodarstvo mela pur, rac i guski, znači perje se češe od tih životinja. Ona je najbolje za tu namjenu, znači za jastuke, pardon, vajnkuše bi rekli mi po naši. I to se koristilo, znači od malih nog, od djeca su koristili skroz. Znači sulj te je pratil, ono kad si jedan podobio vajnkuš, toga si koristil, duhcajt nekak ljetes, imamo te koji kupujaju i onda to traje par ljet i onda mora izmeniti. Ono se koristilo, samo se perje razrašilo i opet se to stavljalo vajnkušnice, kaj se to opet imalo svrho i mekano bilo, kad smo lijepo, mogli lijepo spati. Trebala je i posebna pažnja pri samom čehanju, nije samo tak čehati perje. Pa je, uvijek je moraš pripremiti neke za tu pare čehu. Tak smo i mi sad pozvali si ekipice, znači naše udruge koje djeluju na našoj županiji, moram reći. Imamo udrugu Zipku iz Kumrovca, udrugu Kostelskih žena, imamo udrugu za razvoj lokalne zajednice Gmajna tu iz Krapinskih Toplica uz našu udrugu. Naravno i naši mještani su nam se priključili, a što nas posebno veseli, to su i deca koja su došli također vidjeti kakav je to običaj, kako se to negdje delalo. I naravno jedno veseli su i želio pjevati i tancati kako je to i negdje, pardon, popjevati i tancati kako je to negdje bilo. Pa ja se nadam da bomo se lijepo podružili do kasnih jutarnjih sati. Znači kad perje češemo, slijedi treće poluvrijeme, a to je druženje sa perje ljuft i ko koga zgrabi, ti je njegov. Došli na vrh Ivančice, na granicu koja dijeli, ali ovaj puta spaja Varaždinsku, Krapinsko-Zagorsku županiju, odnosno grad Zlatar i grad Ivanec. Drago mi je da nakon svih zajedničkih nekih inicijativa, kao što je i Park prirode, idemo korak dalje i da danas smo potpisali svo četvero ovaj sporazum.
kojim želimo daljnju brigu o Ivančici voditi zajedno. Naime, grad Zlatar je i prijavitelj jednog projekta za izradu projektne dokumentacije, revitalizacije Ivančice, aktivacija Ivančica, ali sve u skladu Naturom 2000, gdje naravno kao prvi partner nam je grad Ivanec ovog vršnog dijela, ali mi smo imali jedan širi obuhvat koji obuhvaća od grada Zlatara, polazne točke, parkirališta, dva naselja, postojeće planinarske staze, utvrde koje imamo na svojoj strani, kao što je Oštrc grad, Belec grad i Židovina, također novi jedan vidikovac, Babin zub i revitalizacija ne samog objekta, vojnog objekta, ali prostora oko vojnog objekta, jer vojni objekt nije mogao biti uključen u ovom natječaju zelene tranzicije. Nakon tog objekta, odnosno prostora gdje bi dobili parkiralište i igralište, tematske staze i spajanje sa vrhom Ivančice i uređenje vršne zone, ali velim sve minimalistički kako bi se koristili prirodni materijali kao drvo, kamen i da boravak na vrhu Ivančice posjetiteljima bude što ugodniji. Mi smo se manje više u 30 sekundi dogovorili o partnerstvu. Samo da zapodsjetiti da od 2005. godine, od prvog mandata, želja je i Ivančana i gradske uprave i planinara prvenstveno da Ivančici damo jednu veću vidljivost, jedan jači obol upravo u funkciji zaštite, pogotovo vršnog dijela. To je ključna riječ. Mi smo tijekom 2020. godine samostalno krenuli u izradu idejnog rješenja uređenja vršnog dijela Ivančice da ona bude još zelenija nego što je. I evo, našli smo se u kontaktu sa gradom Zlatarom, dogovorili partnerstvo, ovo je prva faza, ja bih rekao, znači i projekt grada Zlatara, integrirali smo u jedan veliki projekt. Evo, danas smo potpisali jedan sporazum o gospodarenju, očuvanju i revitalizaciji Ivančice kao najviše gore sjeverne Hrvatske. Krapinsko-zagorska županija, Varaždinska županija, grad Zlatar i grad Ivanec. Radi se zapravo o sporazumu koji je samo uvod u sve aktivnosti koje slijede. Jedna od njih je, rekla vam je gradonačelnica, prijava na projekt za izradu projektno-tehničke dokumentacije za digitalnu transformaciju i zelenu tranziciju u okviru tog poziva, a radi se zapravo o revitalizaciji cijelog ovog vršnog dijela Ivančice. Ono što je zapravo važno da sve ono što mislimo u budućnosti raditi, imamo cijelo vrijeme na pameti očuvanje prirode, očuvanje i zaštitu zapravo svih zaštićenih biljnih i životinskih vrsta, jer ne zaboravimo, Ivančica osim što je veliki turistički potencijal je zaista i veliko prirodno očuvano područje koje treba takvo i ostati. Naša javna ustanova za zaštitu prirodnih vrijednosti Krapinsko-zagorske županije ima zaista lijepe primjere izrade i uređenja tematsko-edukativnih i rekreativnih staza, staza u krošnjama, koje su sve upravo išle u smjeru očuvanja prirode, a opet s druge strane otvaranja prirode lokalnom stanovništvu i posjetiteljima. Protekle godine, znači pandemijske godine, su pokazale da postoji sve veći broj izletnika, dobronamjernika, zaljubljenika u prirodu, a mi im jednostavno moramo omogućiti da i dalje mogu boraviti u prirodi i da im pokušamo, znači, stvoriti optimalnije uvjete, a da ne devastiramo prirodno bogatstvo koje nas okružuje, jer se nalazimo na Ivanščici, biseru ovog područja. Zutra ujutro bude temperatura negdje oko -6 stupnjeva Celzijusa, po danu bude došla do 8. Dan bi trebalo biti lijep i sunčan, s tim da bude držao umjereni sjeverni vjetar.
Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate neke zapovedati ili bi šteli da neke dođem snimiti, lijepo bi prosil kaj bi poslali elektronsku poštu ili nazvali na broj na ekranu. Isto tako morate znati da ak neke organizirate, a poziva ne poštujete, ne bote me vidjeli. A če poziv dobimo, onda se morate i vidimo. I budete mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u 3:48 i lučite nas!